moji učenici bit će mi, ne samo učenici, nego i djeca, i nikada neću zaboraviti da za njihovu sudbinu i sam snosim dio odgovornosti. Vama koji nosite teret takve odgovornosti, od koje zavisi sutra i nauka i struka, i zanat i zajednica, vama koji odgajate buduće ljekare, pekare, automehaničare, slikare i kipare, inženjere, gastronome i astronome, a prije svega čestite građane Bosne i Hercegovine koji svoje učitelje zauvijek nose u srcu, želim dobar dan i toplu dobrodošlicu na svečanost obilježavanja 5. oktobra Svjetskog dana učitelja ovdje u Maglaju za Zeničko-Dobojski kanton. Uvaženi prosvjetni radnici, vi koji našu djecu ponekad stavite ispred vlastite, cijenjeni gosti, 5. oktobar i u svijetu se obilježava kao Dan učitelja. Utemeljen je od strane UNESCO-a i obrazovnog odjela Ujedinjenih naroda 1994. godine. 5. oktobra 1966. godine, podsjetimo se, usvojena je međunarodna preporuka o statusu nastavnika. I bio je to prvi dokument koji definiše uslove rada nastavnika širom svijeta. Dok hodimo 21. vijekom, ne možemo da stalno ne podsjećamo na važnost profesije od koje zavise sve ostale. Više od 100 zemalja obilježava Svjetski dan učitelja, među njima i Bosna i Hercegovina, a tu u njenom srcu, u Maglaju, još jednom svima vama iskrena zahvalnost i topla dobrodošlica na svečanost obilježavanja 5. oktobra na nivou Zeničko-Dobojskog kantona. Ako to bolje opisa mjesto koje je nedavno proslavi svoj 615. rođendan od stihova pjesme kojom počinje današnji program. Muzičku čestitku pjesmu Maglaju upućuju vam vrijedni nastavnici paralelne osnovne muzičke škole Maglaj. Kroz Maglaj vrijedni Maglaj prolaze. Dobro nam došli. Are you?
strahuje od onog koji podučava. Čak šta više, kada ga nadmaši tom uspjehu se učitelj raduje koliko i roditelj djeteta. Škola je druga kuća, a prosvjetni radnici su drugi roditelji. Ta veza mora biti jaka, ako od svoje djece koju volimo i hrabrimo, očekujemo da budu kreativna i vrijedna i da sutra njihovo znanje služi ljudima koji ga okružuju, što god u životu često radili. Pozivam gospodina Mirsada Mahmutanića, općinskog načelnika, koji je također predom i tablom svoje znanje prenosio mlađim generacijama, da se obrati ovom sjedinom skupu. Poštovana ministrice obrazovanja Vlade Zemljičkog kantona, gospođo Subaš, poštovani ministri Lokiću, Siranoviću, poštovani direktori, predsjedniče sindikata, gospodine Šatoroviću, prosvjetni radnici, draga djeca, gosti, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas kao načelnik općine Maglaj. Nadam se da ćemo biti dobri domaćini danas vama, prosvjetnim radnicima, koji obilježavate 5. oktobar, svjetski dan učitelja. Ja jesam išao, odnosno radio obrazovanje, kraće nego sam išao u školu, tako da ovdje puno više pozvanih onih koji će govoriti o obrazovanju. Ja želim da vam poručim da kao prosvjetni radnici se borite za svoj status u društvu, za svoja prava. Bez jakih prosvjetnih radnika nema ni dobre prosvjete i dobrog obrazovanja. Da bi, pored toga što sam rekao, vrlo bitno, ako nije bitnije, da se borite i za unapređenje školskog procesa, kvaliteta obrazovanja. Obrazovanje je jedno od oružja koje brani našu Bosnu i Hercegovinu i svi moramo dati svoj doprinos. I evo na kraju neću dužiti, želim da vam svima od srca čestitam 5. oktobar, svjetski dan učitelja. Sretno živjeli i hvala vam na svom trudu da ulažete u vašu djecu. Udruženje žena Cicman Hesnovog Šehera je ekipa vrijednih žena koje su pri osnivanju htjele povratničke muke olakšati sebi i ljudima. U ovih gotovo 3 decenije rada izrasle su aktivno udruženje u kojem posljednjih nekoliko godina djeluje i folklorna sekcija ulica. Bye.
Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport naše kadrovski pomaže da se obrazovanje dovede u poziciju koju zaslužuje u društvu. Konkretan primjer tome, između ostalog, su i novčane nagrade prosvjetnim radnicima osnovnih i srednjih škola, koji sa svojim učenicima ostvaruju zapažene rezultate na brojnim takmičenjima. Imena 91 nastavnika osnovnih i 111 srednjih škola imate priliku vidjeti na prezentaciji ovdje na ovom platnu, a u znak zahvalnosti svima ja vas molim za jedan dobar aplauz. To je, rekli smo, naša nagrada za njihov trud i angažman. Imam posebnu čast i zadovoljstvo najaviti sljedeću gošću. S nama je gospođa Dražena Subačić, mlada, vrijedna i istrajna ministrica za obrazovanje, nauku, kulturu i sport našeg kantona. I ove godine pomenuto ministarstvo je bezrezervno podržalo obilježavanje Svjetskog dana učitelja, a sve s porukom da ovoj zemlji trebaju obrazovani ljudi koji će na najbolji način iskoristiti bogatstva koja Bosna i Hercegovina posjeduje. Zbog svih nas, naravno. Ministrice, zamolit ću vas da nam se obratite. Dobro večer, cijenjene učiteljice, učitelji, nastavnice, nastavnici, profesorice, profesori, draga djeco, od srca vam želim sretan svjetski dan učitelja. Nećete mi zamjeriti što nisam napisala riječ koju vam ću se obratiti, jer toliko toga vam želim reći, tako da ovaj nesriđeni tuk misli, molim vas da se oslišate i da ukoliko nešto se propustilo, da ne zamjerite. S ovog mjesta želim od srca da vam prije svega iskažem poštovanje koje imam prema ovoj profesiji. Vi ste ti koji ste, evo, i u mene odradili. I drago mi je što ovdje vidim neka jako bitna lica u ovom životu, ovo što sam ja danas. Želim da vas podsjetim da imate snažan autoritet nad djecom koja sjede ispred vas svaki dan, da vas podsjetim da svaka vaša rečenica je jako teško moguće da se pobije u kući kad dođe dijete, jer je učitelj, nastavnik, učiteljica, nastavnica, profesorica, profesor rekao da i to je tako. Želim da sa tu mišlju svaki dan odite na posao, da radite sa djecu i da vrijednosti koje ugradite u njih budu one što mi svi priželjkujemo u društvu. Želimo da se ponosite sa našom djecom kao što se, evo, ponosimo i mi sa svojom djecom. Sigurna sam da su mnogi od vas sretni, kao što možete vidjeti, više od 200 vas je učinilo mnogo više od 200 djece sretnijima, zato što su postigli jako značajne uspjehe, a učinili ste roditelje i sve nas više od 200 puta ponosnima u ovom još proteklo školskoj godini za sve uspjehe koje ste s tom djecom postigli. Ovo je značajno veći broj nastavnika koji će biti ove godine nagrađeni nego što je to do sada bilo, što znači da se jedan sistematičan rad isplati da daje rezultate. Da vas podsjetim, Zrečko-Dobojski kanton, vi, vaša djeca, naša djeca su bili na svjetskim olimpijadama, na evropskim olimpijadama, državnim takmičenjima, na federalnim takmičenjima, kantonalnim takmičenjima, gradskim takmičenjima i osvajali jako značajne rezultate. Ja od srca vas sad pozivam veliki aplauz za ovaj ogroman uspjeh koji je do sada zaista nezabilježen Zrečko-Dobojskom kantonu. Toliko toga, kao što sam rekla, vam želim prenijeti, ali vas molim da, evo, svi zajedno budemo partneri u odgoju, da poručim ovim svojim kolegicama i kolegama u Ministarstvu pedagoškom zavodu, da nam osnovni ishod o kojima se mnogo priča ovih dana bude odgoj i vrijednosti koje ova djeca trebaju da ponesu iz škola.
Želim da vam poručim da ono na čemu ćemo raditi u narednom periodu, znači je da vas ne opteretimo administraciju, da svaku novi izveštaj koju eventualno planiramo da uvedemo, da moramo razmisliti koja druga dva da ukinemo, da se vratimo djetetu i da pričamo samo znači, o odgoju. Došli smo u vrijeme kada moramo zaista taj dio obrazovanja vratiti na prvo mjesto i da zajedno sa partnerima, lokalnom zajednicom i evo, kao što vidite, imamo prijatelje koji su i zahvalili za srca ministru Sinanoviću koji je tu sa nama da nam pomogne da sačuvamo sigurnost i što ste rekao da ne damo na vas. Vi ste ti koji niste zaslužili da nosite teret problema i stanja u ovom društvu, nego ste upravo onaj korektivni faktor koji upravo vraća našu djecu, našu omladinu i sve nas, što bi se reklo, na onaj pravi put. Ja ću se zahvaliti prije svega domaćinu načelniku općine Magla, što nam je istupio u divno mjesto da možemo večera da se svi sastanemo, svim osnovnim i srednjim školama na području općine Magla koji se potrudili i organizuju ovu izvrsnu manifestaciju, da se mi svi osjećamo večeras divno. Sindikatu koji je uvijek partner u organizovanju svih naših i događaja i lijepih i kad treba rješavati probleme, mislim da smo tu zajedno da možemo puno toga i učiniti. Pozivam vas da uživate u svojim rezultatima, prije svega koji su zaista ove protekle školske godine izvrsni i sigurno sam da će oni nastaviti tim tempom. Pozivam vas da uživate u ovom pozivu koji obavljate i da budete svjesni odgovornosti, znači svaki vaš izgovorni riječ djetetu, jer kao što sam rekla, ti riječi su teško se mogu pobiti kod kuće od strane roditelja. Ja ću vas još jednom napomenuti da večeras vam se ne obraćam sa mi iz jednog razloga, ne zato što vas ne osjećam svojima, nego zato što smatram da treba nešto puno vremena, da tu čast i dozvolu dobijem od vas, nadam se da ću imati priliku i da se u naredne godine, ukoliko se mogu vidjeti u ovom sastavu, da dobijem od vas dozvolu da vam se obratim sa mi, a do tada primite moje zaista iskrene riječi poštovanja prema poslu koje vam podate. Sretan dan učitelj. Hvala ministrici Subašića. U nastavku poslušajmo kompozicije Utvara Pulu i Svetbidunje Smajlagić, učenice prve osnovne škole i paralelne osnovne muzičke škole pri osnovnoj školi Maglaj, te kompoziciju Solares u izvedbi Faruka Kolonića na gitari u klasi profesorice Sanele Borčić. Uživajte. Thank you.
Ovakvi datumi su prilika da se promoviše rad i misija prosvetnih radnika, ali i da se progovori o njihovom položaju. Zato ću zamoliti gospodina Salvedina Šatorovića, predsjednika Sindikata osnovnog obrazovanja i odgoja Federacije Bosne i Hercegovine, da se obrati prigodnim rečima. Poštovani gradonačelniče, ministre za boračka pitanja vlade federacije, kolega Lokviću, ministre vlade Nešto-Zadarskog kantona, gospođo Subašić i gospodine Sinanoviću, predsjedniče Sindikata srednjeg visokog obrazovanja, nauke i kulture Nešto-Zadarskog kantona, kolega Hadžiću, pomoćnice ministra za obrazovanje, gospođo Garijašić i naravno kompletan sektor, čast mi i zadovoljstvo što se danas ovdje u ovolikom broju nalazimo. Naravno, želim da se zahvalim svim kolegicima i kolegama koji su svojim prisustvom odlučili da uveličaju ovu našu manifestaciju. Naravno, što želim da pozdravim kolegice koje su stigle sa područja Tuzlanskog kantona, koje su tu da zajedno sa nama proslave Dan učitelja, da čuju kako je to stanje u oblasti obrazovanja na području Zeničko-Dobojskog kantona i da neka pozitivna iskustva i kreacije prenesu i tamo i naravno tu razmjenu iskustva mi redovno, dakle, obavljamo kroz organe sindikata. Ja ću pokušati ne biti emotivan, dakle, u ovom trenutku, ali ću kazati, dakle, da je 5. oktobar 1. maj za prosvetni radnik. Dakle, 5. oktobra trebamo polako, ali sigurno zaboravljati izlete, ručkove, nego 5. oktobra odlučno, jasno, precizno govoriti o stanju u kome se nalaze prosvetni radnici, ne samo u Zeničko-Dobojskom kantonu, ne samo u Federaciji Bosne i Hercegovine, nego u cijeloj državi, jer je to poruka koju nam šalje naša centrala iz Brisela. Ovogodišnja poruka 5. oktobra jeste da tražimo status službenog lica za radnike u oblasti obrazovanja, neovisno da li je to nastavno ili nenastavno osoblje i da se svaki napad na prosvjetnog radnika tretira kao napad na službeno lice. Srećom, nismo imali situaciju kao što je bila u Beogradu, ali generalno jesmo tu par desetina kilometara sličnu situaciju, srećom, bez tragičnih posljedica u Lukavcu. To je upalilo sve alarme i mislim da smo već pokretanjem izmjena i dopuna krivičnog zakona već napravili jedan značajan korak u tom smjeru. Dakle, to je jedan jako, jako bitan segment. Ako pričamo o ekonomsko-socijalnom položaju, ako uzmemo da je prosječna plata negdje oko 1300 konvertibilnih maraka, a da je potrošačka korpa 3300, onda vam je jasno da dva visoko obrazovana, visoko kvalifikovana prosvjetna radnika ne mogu zaraditi za sindikalnu potrošačku korpu četvoročlanu porodicu. I to dovoljno kazuje samo za sebe i to daje odgovor zašto danas
imamo nedostatak stručnog kadra. Ne samo kod u nastavi matematike, fizike, informatike ili jezika, mi danas imamo problem jer nam nedostaje i učiteljica i nastavnika razne nastave, jer poziv prosvjetnog radnika je prestao biti atraktivan. Ako se ove stvari ne promijene, postavlja se pitanje da li ćemo se vratiti u neki raniji period, period kada su i u ovom gradu nastavu izvodili vrijedni radnici i radnice sa srednjom školom, sa upisanom, a nezavršenom akademijom, sa upisanom ili nezavršenim fakultetom, ali nastava nikad nije stala. Danas tim radnicima možda trebamo dati neko priznanje u smislu valorizacije njihovog rada i u tom periodu. Šta još kazati? Kazat ću ono što ste me svi pitali kada sam dolazio ovdje i što me pitate na dnevnoj bazi 70, 80, 100 puta. Šta je sa povećanjem plata? I ovo jeste prilika da pričamo i o tih stvari. Ja ovdje moram istaknuti da smo mi u našim razgovorima dobili apsolutnu podršku za povećanje plata u iznosu od 15% od ovih ljudi dole koji sjede i koji su kao dio parlamentarne većine zajedno sa zastupnicima iz DS-a i kolegom Olajićem obećao da će to pitanje gurati prema vladi. Jedino dvije političke partije koje danas čine većinu u Skupštini Zrenjaninskog dobrovoljskog kantona nisu dale pozitivan stav prema zahtjevu prosvjetnih radnika. I mi ćemo to znati cijeniti. Dakle, bez obzira na politička previranja, budite sigurni i ubijeđeni da ćemo mi vrlo skoro imati potpisan aneks kolektivnog ugovora koji će povećati plate 15% za prosvjetni radnik. Neovisno da li će to biti ova vlada ili neka druga vlada. I to je poruka koju trebate prenijeti svima ostalima koji danas zbog kapaciteta ove sale nisu mogli biti tu. Podsjeću vas da smo nakon 8 godina jutros u zgradi vlade federacije imali ponovno zajedničko obilježavanje 5. oktobra u organizaciji, dakle, resornog federalnog ministarstva obrazovanja i nauke i sindikata osnovnog obrazovanja i odgoja Federacije Bosne i Hercegovine. Mislim da na neki način i kroz poruke koje su uputili čelni ljudi vlade federacije dolaze neka bolja, sretnija vremena za prosvjetne radnike. Svi su oni složni da treba što prije pristupiti poboljšanju ekonomsko-socijalnog položaja i kroz donošenje zakona o minimalnoj plati sve kategorije, jer ja ovdje ne želim praviti distinkciju između direktora, koji su naši partneri, koji izuzetno cijenimo, i naše kolekcije koja radi na održavanju higijene. Svi oni zaslužuju poseban status u društvu, jer svi oni na jedan određeni svoj domen i svoj način imaju ulogu u odgoju i obrazovanju učenika. Možete aplaudirati, ne pravi. Nemojte se stiviti. Još je jedna poruka vrlo bitna. Moram istaći da je resorna ministrica po tom pitanju do sada imala senzibilitet i uvažavala mišljenje prosvjetnih radnika. Bez obzira na određene pritiske koje su se dešavale po pitanju reforme, uvođenja nekakvih novih dodatnih stvari u obrazovni sistem. Poslaću vam poruku vrlo jasno. Za reforme jesmo, ali reforme koje će pojačati odgojni i obrazovni segment odgojno-obrazovnog rada, ali za reforme koje neće dovesti dodatnu birokratizaciju u osnovno i srednje obrazovanje, visoko obrazovanje i naravno da svi zajedno u boljem ambijentu dočekamo sljedeći 5. oktobar. Hvala vam puno.
govoriti nego učenik koji ga voli i zvoli ga jedva čeka školsko zvono. S nama je danas Samar Abduhamid Hasanbačić, koji se obraća u ime svih osnovaca i srednjoškolaca Zeleničko-Dobojskog kantona. Danas želimo uputiti duboku zahvalnost svim čuvarima znanja, onima koji svetlucaju našim životima, a često ostaju u sjeni. Danas nije odličan dan, već dan kada slavimo prave heroje. Vaša strast i posvećenost obrazovanju ostavljaju dubok trag u svim aspektima naših života, te vam se na ovaj način istinski zahvaljujemo. Predanost obrazovanju, stručnost i neumoran rad čini nas ponosnim što smo vaši učenici. Svaki od vas ima svoj poseban način da nas inspiriše i potiče na učenje. Biti prosvjetni radnik ne podrazumijeva samo zanimanje, to je životni poziv za koji se opredjeljujete da svakodnevno obavljate odgovornu zadaću odgoja i obrazovanja. Neprestano se pred vama postavljaju izazovi, ali ih ustrajnošću i odgovornošću uspješno rješavate. Entuzijazam i strpljivost kojim raspolažete od krucijalnog su značaja za ovaj rad. Vaša uloga u društvu neprocjenjiva je, jer pored ogromnog znanja pružate i moralnu podršku koja je svima neophodna. Vjerujem da nije jednostavno bez predaha braniti svoj profesionalni ugled i istovremeno širiti znanje, ali znajte da vaš trud biva primijećen i uvažen. Neka vam vjetar u leđa budu osmjesi onih koji vam se raduju, kojima ste primjer i čija budućnost leži u vašim rukama. Vaš inspirativni rad, rastomsavanje mašte i ulijevanje ljubavi ka učenju i dobroti neće ostati zaboravljeni, koliko god mi stareli lekcije naših profesora se ne zaboravljaju. One grade temelj za naše moralne vrijednosti i osvjetljavaju nam put ka uspjehu. Neka vam ovaj dan donese radost i ponos zbog svega što ste postigli i onoga što jeste. Neka vas ispunjava spoznaja da svakodnevno radite na oblikovanju budućnosti i da ste inspiracija za mnoge buduće prosvjetne radnike. Vama, koji izvodite uspješne generacije učenika, upućujemo srdačne čestitke povodom Svjetskog dana prosvjetnih radnika sa željom za još više uspjeha u radu i više poštovanja od strane društva. Pomenuli smo vezu između roditelja i prosvjetnih radnika, kada je ta veza zasnovana na punom povjerenju i poštovanju jednih prema drugim. To će osjetiti i dijete koje će voditi ono što je suština te prosvjetno-roditeljske veze, da se trud i zalaganje uvijek isplate. Ti možeš sve, poručuju i nastavnici paralelne osnovne muzičke škole koja djeluje pri osnovnoj školi Magori. Možeš da mi zatvoriš vrata, možeš da me kupiš sa toplim suzama. Možeš da me varaš da svima, svatko može tebe da ima, neću da te postavim njima, ti si mi. Radio bih i što se ne smije, prodao bih zvijezde za tvoje poljice. Možeš da me bariš sa svima, svako može tebe da ima, neću da te postavim njima, ti si mi. Ti možeš
Danas za nastavnicu bosanskog jezika i književnosti Ekremu Duraković,
čiji nekadašnji učenici su danas uspješni ljudi u brojnim oblastima. Nastavnica Duraković upućuje čestitku u ime svih prosvjetnih radnika sa područja općine Maglaj. Nastavnici i nastavnice, profesorice i profesori, vaspitači i vaspitačice. Čast mi je što vam se obraćam i izražavam veliku zahvalnost i poštovanje svima. Ovo je prilika da se sjetimo svih učitelja koji su uvodili mlade ljude u svijet znanja i nesebično im pomagali da sigurnim korakom idu kroz život. Biti prosvjetni radnik danas je mnogo više od znanja i posla, jer djecom se ne može samo raditi. Djecu prije svega treba voljeti i razumjeti, u njih vjerovati i voditi ih kroz djetinjstvo i mladost do sigurne budućnosti. Naša uloga u velikom je značajna, jer naša djeca, učenici i učenice, od nas dobijaju potrebna znanja kako bismo njih pripremili za bolje sutra. Želim vam sretan 5. oktobar, svjetski dan učitelja, mnogo sreće i uspjeha u našem odgovornom poslu, u svoje lično ime i u ime svih prosvjetnih radnika. I lijepog su čuli tokom ove manifestacije kao na školskom času, sa kojeg dijete ide svoje kući sretnije i bogatije, jer da je učitelj naučio da se znanje množi kada se dijeli i da je znanje bogatstvo koje mu niko odjeti ne može. Na scenu, kao što vidite, izlaze članovi hora prve osnovne škole pod vodstvom nastavnice Erveline Hercet izvode pjesma. Organizatora današnje manifestacije, aktiva direktora osnovnih i srednjih škola općine Maglaj, a pod pokroviteljstvom Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport i u saradnji sa Sindikatom osnovnih i srednjih škola općine Maglaj. Svima vama od srca još jednom sretan 5. oktobar, svjetski dan učitelja. Sa željom da našu djecu učite da šta god radili u životu, to rade s ljubavlju. Jer kada se voli ono što se radi, čovjek nikada nije umoran. Vi to na kraju najbolje znate. Hvala.
Hvala vam što ste došli na ovu manifestaciju i organizator vas poziva na zakusku koja je pripremljena ovdje na spratu iznad. Do nekog narednog susreta, svako vam dobro želim. Hvala vam.